Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. Veliko ulaganje aeronautičke tvrtke FACC u poslovnoj zoni u Jakovlju. Izgradit će se tvornički pogon koji će otvoriti veliki broj novih radnih mjesta. Općina Jakovlje radi na revitalizaciji gospodarskog sektora. Uz očekivano otvaranje 600 novih radnih mjesta u poslovnoj zoni, u planu su i drugi projekti značajni za život svih na ovome području. O kojim se sve projektima radi slijedi u prilogu. Izgradnja tvorničkog pogona u dvije faze obilježit će novu eru za sada u potpunosti nerazvijene poslovne zone Sjever 2 u Jakovlju. Znači tu poslovnu zonu koja trenutno miruje da stavimo u funkciju. Mi na području općine Jakovlje imamo 3 poslovne zone koje su izvan naselja, znači poslovna zona Sjever 1, Sjever 2 i Jug 1. Poslovna zona Sjever 1 djelomično je izgrađena, a Sjever 2 je neizgrađena u cijelosti, isto tako i Jug 1. S tog razloga evo uputili smo više dopisa prema Ministarstvu gospodarstva, zvali smo ih, s njima kontaktirali, rekli da smo otvoreni za sve pitanja, za sve opcije, samo da nam pošalju investitore. U prvoj fazi izgrađen bi bio proizvodni pogon veličine 12.000 metara kvadratnih, a u drugoj fazi 9.000 metara kvadratnih. Već u ovoj prvoj fazi, kada bi se izgradio proizvodni pogon veličine 12.000 metara kvadratnih, bilo bi zaposleno 600 radnika. Pa prednost će imati ljudi iz Jakovlja, normalno da se zaposli, mi na tome insistiramo. Prije 3 godine, kad sam ja rekao da smo mi općina, mala općina za velike stvari, nisam pogriješio i dan danas tvrdim da smo mala općina za velike stvari. Jedno od najvećih ulaganja u vrijednosti od 33 milijuna eura trebalo bi utjecati na pokretanje gospodarskog razvoja općine. Pa gledajte me, to je veliko značenje za općinu Jakovlje i za gospodarstvo općine Jakovlje. Jer vam dolazi tvrtka FACC, austrijska tvrtka koja radi dijelove aviona za najpoznatije svjetske marke, Bombardier, Airbus, mislim stvarno jako puno znači za općinu. Da se radi o kvalitetnom investitoru, moram naglasiti da je to tvrtka FACC koja posluje na 13 lokacija svijeta, mi smo 14. lokacija, koja zapošljava 3400 radnika, kojoj je godišnji prihod 781 milijun eura, a većinski vlasnik je kineska kompanija AVIC u 55% vlasništva, koja također zapošljava 450 tisuća radnika i godišnji prihod je 54 milijarde američkih dolara. Rok, evo nekakav koji si je tvrtka zadala, to je 30.11. za ishođenje građevinske dozvole. 2020. godina bila bi godina izgradnje proizvodnog pogona, a 2021. godina bi počela proizvodnja. Zemljište koje je prodano FACC-u bilo je u privatnom vlasništvu jednog društva iz Zagreba, a kako bi se osigurala ova vrijedna investicija, na razini općine poduzeto je nekoliko različitih mjera. Ono što smo još odradili je da smo mijenjali odluke o komunalnom doprinosu i komunalnoj naknadi, uveli neke olakšice kako bi na taj način privukli potencijalne investitore na našu poslovnu zonu. Nakon toga, kad smo uputili pismo Ministarstvu gospodarstva, uslijedila su evo, brojni pozivi, brojni sastanci, isto tako brojne prezentacije te naše poslovne zone. Što se tiče samog prihoda i koristi od te prodaje zemlje, znači općina Jakovlje će imati prihod od komunalnog doprinosa i od komunalne naknade, ali tek nakon što se iskoriste one povlastice koje smo dali, jer smo mi odlukom donijeli da svakog investitora koji dođe na našu poslovnu zonu i počne obavljati svoju djelatnost, čemu na njegov zahtjev zavisi o komunalnoj infrastrukturi osloboditi do 50% komunalnog doprinosa, a komunalnu naknadu također po njihovom zahtjevu prvu godinu smo oslobodili u 100% iznosu, drugu 75% i treću 25%. Ali interes nam je bio da privučemo investitore jer mi i sada tih novaca od komunalne naknade nemamo.
Uz pomoć vlade ovim se putem pokušava poboljšati život u zajednici, a investitori su već za sljedeću godinu najavili dodatna ulaganja u edukativne programe za specijalizaciju radnika. Strukovne škole su već pokazale interes da bi se otvorile ta zanimanja. Znači, projekt će krenuti 2020. godine. Mi ćemo sad ishoditi građevinsku dozvolu, znači, do kraja ove godine. I mislimo da bi u 11. mjesecu već počela gradnja. Naši ljudi, evo, imat će u svom kraju, znači, ili blizina nekakvih 15, 20, 30 km stalni radni posao. A ono što moram još naglasiti, da smo mi zajedno sa investitorom, krenut ćemo mi kao jedinica lokalne samouprave, investitor, Zagrebačka županija i Ministarstvo prosvjete u jedan program gdje bi u strukovne škole stavili program koji bi usavršavao takva zvanja i zanimanja koja su potrebna u aeronautičkim poslovima. Uz ovaj, u procesu realizacije su i brojni drugi projekti koji direktno utječu na sve stanovnike općine. Jako puno smo projekata odradili u prošloj godini, ja bih istaknula samo neke veće, to je da smo semaforizirali raskrižje, da smo obnovili cijelo područje led rasvjedom, asfaltirali smo preko 2 km nerazvrstanih cesta, a ove godine smo evo krenuli sa istim tim intenzitetom. Ove godine smo, znači, već asfaltirali oko 700-800 metara nerazvrstanih prometnica, to je ono gdje smo mogli ishoditi papire, znači građevinske dozvole, imovinsko-pravna pitanja. Sljedeći tjedan nam kreće energetska obnova zgrade koji koristi nogometni klub Dinamo. Danas šaljemo natječaj za provedbu projekta Wi-Fi for you, znači za besplatni internet na javnim površinama. Tako i izgradnja vodovodne mreže u Kraljevom vrhu u punom zamahu. I sretni smo što smo zajedno sa Zagorskim vodovodom uspjeli evo osigurati bespovratna sredstva i uložiti u izgradnju vodovodne mreže gdje nam je do sad bio lokalni vodovod, ali ono još zbog toga što je ona nezdrava, znači i kroz ljetne mjesece su bile česte redukcije, tako da smo građanima morali osigurati na jednom mjestu evo priključak iz Zagorskog vodovoda gdje oni mogu svakodnevno koristiti tu ispravnu i čistu vodu. Bitno je to da će izgradnja vodovodne mreže biti završena do kraja 2019. godine, a nadam se ubrzo nakon toga Zagorski vodovod kreće sa priključcima i sljedeće godine bi trebalo svako kućanstvo u Kraljevom vrhu imati ispravnu, zdravu i pitku vodu. Gradi se i reciklažno dvorište, te su zajamčeni i dodatni kontejneri za razvrstavanje otpada kako bi Jakovlje bilo što zelenije. Smo jedinica lokalne samouprave koja je po zakonu prema broju stanovnika morala izgraditi reciklažno dvorište. Sredstva su nam osigurana preko Ministarstva zaštite i okoliša. Ono što smo radili, radimo za očuvanje okoliša, to da smo pretprošle godine napravili 5 zelenih otoka. Znači, i mogu reći da građani stvarno odlažu i odlažu i razvrstavaju taj otpad, tako da više nemamo evo onih vrećica po zelenim površinama. Ono što smo još napravili da bismo evo što više sačuvali naš okoliš je da smo se javili na natječaj Fonda za zaštitu okoliša i osigurali smo još kontejnera, znači za razvrstavanje otpada, ali isto tako i kante za reciklabilni otpad koji će dobiti svako kućanstvo i za kompostere gdje ćemo evo jedan dio kućanstva koji su podnijeli zahtjev će dobiti i kompostere, tako i da na taj način evo brinemo o našim općini. Otvaranjem novih radnih mjesta te već provedenim projektima kao i onim nadolazećim doista se mogu pohvaliti općinski čelnici koji s pravom mogu reći da je Jakovlje mala općina za velike stvari. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!